Ljudi, evo je pred nama jedna mala priča. Da, krenemo. Filip nešto radi tamo. Ali, Strahinja, ađemo krade pare. Vidite kako krade pare. Filip, ajde. Filip, ide nešto da kupi. Gdje su pare? Kod mene nije pale. Ne može. Sve dok ne saznaš gdje su pale. Kod mene nisu. Jesu. A gdje su mi? Putam. Upucaj ga. Ne može. Sve dok ne saznaš gdje su pale. Filipe, nađi gdje su pare. Prvo nađe gdje su pale. Filip mora da nađe njegove gdje su pare. A ja mislim da znam gdje su. Strahinja, sad treba kitu. Pogodio te Filipu u ruku, ti njega u glavu, može. Pa. Uzmem pare i dođi ovdje sad. Je, vratila se 100 dinara. To će biti to, ljudi. Ćao.